Pozdrav svima. Kao što vidite, u današnjem predavanju biti će riječi o vezama između slajdova, a tu ubrajamo hiperveze i akcijske gumbe. Što je zapravo hiperveza? Kao što vidite na ovoj slici, hiperveza koju nazivamo još poveznica ili link, to je posebno oblikovani tekst. Najčešće kada vi dođete pokazivačem miša, koji je sada u najčešće ovako strelica, kada dođete na tu poveznicu, on vam postane, pretvori se u ovakav kaži prst, a ovo kad kaže da su posebno oblikovani tekst, taj tekst je najčešće podvučen i on je obojan plavom bojom. Hiperveza ne mora samo biti na tekstu, to može također biti i nekakva slika. Kad vi kliknete na neku sliku, ona se može odvesti također na drugu stranicu. Kada je riječ o prezentaciji, hiperveze u prezentaciji oni mogu povezati međusobno neke slajdove. Hiperveza u prezentaciji može povezati vašu prezentaciju sa nekom internetskom stranicom ili također može hiperveza u vašoj prezentaciji povezati sadržaj prezentacije s nekakvim dokumentom koji vi imate na računalu. Akcijski gumbi, to su gotovi oblici i oni već unaprijed imaju postavljene hiperveze, tako da kada budem sada objašnjavao u prezentaciji i pokazivao, vi ćete odmah shvatiti o čemu je tu riječ. Ja imam ovdje jednu prezentaciju iz glazbene kulture. Ta prezentacija nije najbolje napravljena, tako da ću ja pokušati popraviti tu prezentaciju, ali samo ovaj dio koji je vezan za hiperveze. U toj prezentaciji, u ovom uvodnom dijelu, vidimo da veličina slova nije baš najbolja, ima previše teksta, nije tekst napisan u natuknicama i tu bi možda trebalo dodati nekakvu fotografiju i slično, ali mene ovaj ovdje dio zanima, a to je nekakav sadržaj prezentacije. I sada, primjerice, ako ste vi meni poslali vašu prezentaciju, mene posebno zanimaju određeni dijelovi, nekog od vas možda ne bi zanimalo to što mene zanima. Ovdje već imamo neke hiperveze, a ja ću vam sada pokazati što znači hiperveza u prezentaciji. Ako želimo dodati hipervezu na tekst, znači prvo moramo označiti taj tekst i postoje dva načina, da kliknete na umetanje i veza. Da vidimo. Veza. I sada vas on pita, gdje vi želite imati poveznicu na ovom tekstu, znači s čim želite imati. Nas ovdje u ovoj prezentaciji zanima kada netko klikne na drveni puhački instrumenti, da njega odvede to na slajd na kojem su drveni puhački instrumenti. Meni ovdje, pošto taj slajd 11. ima naslov, piše da je to na 11. slajdu. I znači samo kliknemo ovdje i u redu. Tako isto napravljeno i za žičane instrumente, orgulje, klavir i ostalo. Drugi način na koji vi možete dodati hipervezu na tekst je sljedeći. Znači označimo tekst, desni klik i kliknemo na veza. On je već ovdje zapamtio mjesto u ovom dokumentu i sada biramo znači limeni puhački instrumenti. I sada pogledajte u redu. Kada pokrenemo sa tipkom F5 ili na ovu čašicu ovdje, kada kliknem na limeni puhački instrumenti, on mene treba odvesti na slajd u prezentaciji gdje se govori o limenim puhačkim instrumentima. Isto tako, kada kliknem na, znači ako bi vi htjeli kliknuti na nešto drugo, primjerice na bubanj, on će vas odvesti na slajd gdje je bubanj. Što je sada ovdje problem i što možda nedostaje? To što bi bilo dobro kada ja kliknem ovdje, da imam ovdje neku sličicu koja će mene odmah odvesti na onaj slajd gdje sam prije bio. Kako ćemo to postići? To ćemo najlakše postići da na ove ostale slajdove dodamo akcijski gumb. Akcijski gumb vam se nalazi u izborniku umetanje i pod oblicima, znači skroz dolje na dnu, imamo akcijski gumb i odaberemo ovu strelicu i samo ovako mišem prevučemo i na neki način nacrtamo je. Otvara se ovaj izbornik gdje nas pita hiperveza do i mi ćemo tu odabrati broj slajda na kojem se nalazi naš sadržaj. Znači biramo slajd i
Moj sadržaj je na 6. slajdu, evo ovdje piše. Ako vi ne znate na kojem je, prvo ćete provjeriti na kojem slajdu se nalazi vaš sadržaj ili što već povezujete i kliknit ćete samo u redu i onda još jednom u redu. I sada pogledajte, kada pokrenemo našu prezentaciju, kada kliknem na ovu ovdje strelicu, on me vraća na ovaj dio. Tako isto znači za orgulje ovdje, izađemo, isto znači umetnemo oblici, akcijski gumb skroz na dnu, nacrtamo i dobili smo sve ono što smo imali malo prije. Znači da vidimo slajd, rekli smo da je kod nas u prezentaciji sadržaj na 6. slajdu, u redu, isprobamo i odmah vidimo radi li to. Malo mi miš zezla i ponovno nas je vratio na sadržaj. Osim, sada smo znači naučili kako dodati hipervezu da nas vodi do nekog drugog mjesta u našoj prezentaciji, drugog slajda. Sada ćemo, ono što je vrlo bitno, naučiti kako dodati hipervezu kada je riječ o literaturi. Sada da ja ovdje ne pišem sa strane www.skole.hr, je to stranica od portala za škole, mogu to napraviti na jednostavniji način, a to je da odem na stranicu od portala za škole, znači stranicu škole.hr, kopiram ovo ovdje gdje je taj tekst netko već stavio u prezentaciji, označim, znači desni klik, veza, i to više nije mjesto u ovom dokumentu, nego je to izvan našeg, pa kliknemo na ovo prvo i tu zalijepimo, desni klik zalijepi. Ako vam neće tako zalijepiti, onda možete zalijepiti kombinacijom tipke Ctrl i slovo V na vašoj tipkovnici. I sada ćemo samo provjeriti. Znači kada kliknem na portal za škole, on me vodi na ovu ovdje web stranicu. Puno ljepše izgleda nego kad imate jako puno onih dugačkih nekakvih linkova. Isto vam je tako i za neku fotografiju. Naprimjer, želim da me vodi ova fotografija na više fotografija od bubnjeva, pa ću samo u Google napisati bubnjevi. Odem na slike. Kopiram ove se ovdje. Kopiram ovu poveznicu gdje se nalaze ovi svi bubnjevi. Vratim se u svoju prezentaciju. Znači desni klik. Odaberem veza. To je znači izvan, ovo prvo izvan naše izvan prezentacije. Zalijepim Ctrl V ili desni klik zalijepi i stisnem na u redu. I sada kada kliknem na, ispričavam se, kada kliknem na bubnjeve, on me vodi na taj dio gdje su bubnjevi. Ono što vam još trebam reći, jest, na primjer, ako vi sad pogrešite, dodate nekakav krivi link ili nešto, uvijek se taj link može urediti, znači desni klik. Ako je link dodan, on vam nudi sad odmah ovdje više opcija da uklonite vašu vezu, znači ako ne želim taj link, ili pa ćete ga onda poslije dodati na način kako sam rekao, ili možete jednostavno urediti tu vašu vezu, pa ćete vi onda, ako ste stavili da taj link vodi na krivi slajd, promijenit ćete gdje to treba primjerice voditi, ili ako je kriva stranica, na primjer ovako da nije bilo dobro Hrvatska enciklopedija, označite, desni klik, uredi vezu i tu zalijepite točnu web stranicu, znači točni link koji vodi na vašu web stranicu. To je ono ukratko o hipervezama i akcijskim gumbima u prezentaciji. A ako imate nekih pitanja, slobodno mi pošaljite e-mail. Toliko za sada. Pozdrav svima!